dolazio. Izvolite kolega Glasnović u ime Kluba zastupnika Poštovani kolege, Nezavisnih za kolegice, Hrvatsku. Izvolite. nisam se htio baviti s ovim jutros, ali se vraćamo natrag uvijek tamo, u prošlost, ne tako davno prošlost. Da, Slaksinski Drenovac, 91. neke godine iskopala je u podrumu Hrvatske pravoslavne crkve u Slačinskom Drenovcu oko 500 lubanja Hrvata pobijeni i to je bio prvi partizanski konclogor. Svaka žrtva treba poštivati. Rekao je pjesnik John Donne, on je rekao ovo, smrt svakog nevinog čovjeka mene umanjuje kao čovjek i ja sam obuhvaćen čovječanstvom. Ako ne počnemo sa te točke gdje jedan zločin opravdava zločin, onda dok ne dođemo do istine tu nema katarze, a neki se boje istine jer imamo stotine masovnih grobnica. A neki članovi ovdje u Saboru koji sjede bili su članovi najveće kriminalne organizacije u povijesti čovječanstva, Komunistička partija Internacionala, a to vam dolaze graditi most. A dođite u Beijing, vidjet ćete na sliku najvećeg masovnog ubojice i moralne nakaze u povijesti čovječanstva Mao Tse-tunga. Ništa, to vama ne smeta, jer tamo hodočastite po Kini, ne smeta vama da je od 48 do 59. 62. da šta je metkom u glavu, šta je izgladnjivanje, da je minimum 48 milijuna Kineza, to vama ne smeta, vama smeta povijesna istina. Ovako, krenut ću na glavnu temu, vezana je i za ovo. Jedan filozof 15. stoljeća je rekao je ovo, za dobrobit države potrebno je ubijat, lagat, izdat, pljačkat. Danas to vidimo, ne samo ovdje, nego u globalnoj razini. Još nismo došli ubojstva, ona razina ubojstva politički kao u nekim zemljama Južne Amerike, Bliski istok, a kad se to dogodi, raspada se Hrvatska država. Svaka država da preživi, treba dva sustava da preživi. Treba moralno-etički sustav i to je ključ problema. Jer kako vaš najmiljeniji pjevač je rekao, najmiljeniji pjevač, ljudi koji iz bivše države i drugi, Bajaga, ovo je Balkan. Ovo je Balkan. Drugi sustav je regulativni, zakonodavni. Ja svaki tjedan dobivam ovako 10-20 pisama od ljudi koji sustav iznevjerio. Primjer, Renato Majnarić, ukrali, kad je bio na crti, lokalni šerifi i Gorskom kotaru u sprezi sa sudstvom su mu maznuli, uzeli smo zemljište. Evo, dolazi žena iz Južne Afrike, uloži 60.000 švicarskih franaka u zemljište i zemljište prodano. Imate profesora Mario Viškovića, Slabina, došao ovdje s 3 djece, milijune uložio u Labinu, apartman i dole mu nekak je lokalni šerif, radi dole bez dozvole, ugrožavamo turističku sezonu. A taj čovjek, on je inženjer ekologije, bio u Hrvatskom svjetskom kongresu, uložio milijune i on, kome se javiti, ko je odgovoran, ko je za nas odgovoran za te stvari? Općina, grad ili država, kao u Rusiji, neko ukrade kravu, hoće odmah do Putina. To tako neće funkcionirati. Gdje su digitalne kontrolne liste? Da vidimo šta je za gradnje sa izgradnjama. Inspekcije. Ali to je dvostrana mač. Jer mito, korupcija ide s jedne i s druge strane. Šta će biti sad s ovim inspekcijama? 15 smo ujedinili. Ali nedavno sam se sjetio predstave Nikole Gogolja, ruskog pisca iz 19. stoljeća, o jednome porezniku. Napisao je na temelju te korupcije u carskoj Rusiji, mita, korupcije, laganja, napisao je Nikolaj Gogolj jednu predstavu, ta se predstava zove Revizor, generalni inspektor. I to srž te predstave je lažni inspektor koji dođe u malo selo, tamo traži pozajmice od ljudi, mazne njima lovu i nestane dok ne dođe pravi inspektor. To je mikrokozam Hrvatske države. Mene samo zanima šta će biti, na primjer, sa holdingom, poduzećima, privatnim, revizijom, kad krene glavni feldmaršal gospodin Mikulić i kako će to izgledat kad se izvrši desant na holding, kako bi trebalo. Hoće se ponavljati opet taj scenario iz Gogoljove priče, predstave i da vidimo, po djelima ćemo i cijeniti. Zahvaljujem kolegi Glasnoviću.